Na katoličkom portalu Carlos Caso Rosendi objavljeno je nedavno otkrivenje časne sestre iz Brazila. Carlos koji objavljuje proroštva piše: "Primio sam ovo rano jutro 6. listopada. Objavljujem ovdje za vaš uvid. Rečeno mi je da autor, teolog Lucas Gelasio iz Južnog Brazila, koji objavljuje poruke svećenika iz Brazila koji je predvidio smrt Benedikta 16. Uskoro ćemo, prije 31. listopada, znati je li ovo bilo pravo otkriće ili ne." Ujutro, 8. kolovoza, časna sestra sa sjevera istoka primila je još jedno otkrivenje. Nije sigurna je li spavala ili je bila budna, ali se savršeno sjeća da je razgovarala sa našim gospodinom Isusom Kristom u unutarnjem govoru. Isus joj govori: "Kćeri, sukobi će biti sve veći." Pitala sam ga: "Kada, gospodine?" On govori: "Rekao sam vam preko moje majke i moga proroka, počet će u listopadu." "Ali kako će se to ostvariti?" "U gradu Sunca, u Poljskoj, eksplodirat će artefakt, što će navesti druge nacije da uđu u rat. Neki jer će biti pogođeni, drugi da se bore za svoje saveznike." "Hoće li onda biti trećeg svjetskog rata u svijetu?" Isus govori: "To će biti treći veliki rat, ali u njega neće ući sve nacije. Oni koji ne uđu, molitvom će podržati ostale. Oni će većinom biti vrlo katolički narodi. A kad će to završiti, traće nekoliko godina, ali će s posredovanja Japana doći kraju. Ova zemlja koja je na kraju drugog svjetskog rata imala dva razorena grada, svijetu će pokazati snagu oprosta, herojskim činom okončati treći svjetski rat." Razgovor je tu završio. Nakon što se pomolila nad onim što je doživjela, časna sestra je malo istražila grad. Pronašla je selo po imenu Sol, grad po imenu Nova Sol. Moguće je da riječ Sunce nije izgovoreno na poljskom, već na portugalskom, stoga se može odnositi neki grad poput Velika Slonca, čiji bi prijevod bio Veliko Sunce. Ne znamo na koji se lokalitet točno odnosi ovo proroštvo. Ova otkrivenja su nam dala da bismo znali da Bog ima kontrolu nad svime. Se moramo moliti da kazna bude ublažena ili čak suzbijena. Pomolimo se za Poljsku, a posebno za to mjesto. A ova časna sestra koja je dobila ovu objavu, ona je također dobila i ovu objavu. Ova časna sestra dolazi iz sjeveroistočnog Brazila, a nakon razgovora sa svom poglavaricom podijelila je ovu viziju koju je imala u noći 17. lipnja. U snu je bila u samostanu, sjedila i razgovarala sa dvije sestre. Jedan od njih se zaprepasti pokaže na visok prozor. Vani je stajao mladić od 15 godina, odjeven kao oltarnik u crvenoj tunici i bijeloj ogrlici. Časna je ustala i zajedno sa sestrom prišla prozoru. Pitali su ga: "Tko si ti?" Okrenuo se i rekao: "Dolazim iz čistilišta. U životu sam bio oltarnik i došao sam s Božjim dopuštenjem da vam otkrijem da postoji katastrofalan događaj koji će utjecati na svijet. Uzrokovat će boli, čovječanstvu, ali ne bojte se. Gospodin vam govori da je s vama. Prije nego se taj događaj dogodi, pojavit će se ogromna duga koja će se vidjeti diljem svijeta i to će biti znak koji najavljuje nevolju, ali će signalizirati nadu da je gospodin s vama. Taj događaj je dio kraja vremena." Onda se časna probudila. Počela se moliti i zgrabila je Bibliju. Pitala anđela čuvara: "A koja je san istinit, potvrdi mi Božom riječu." I odgovor je odmah došao. Otvorila je Bibliju, Mateja 24, gdje je ispričano otkrivenje. Ovo otkrivenje je podsjetilo na proročanstvo gospod Garabandala o pojavi na nebu.
Uvijek budimo svjesni da nam Bog daje ova upozorenja proroštva kako bi nas podsjetio da On sve drži pod kontrolom čak i u najtežim vremenima. Ujedinjeni s Njim biti ćemo ojačani i ništa nas neće uznemiriti.